Dobrodošli u Kuhajmo zajedno. Danas radimo aromatičnu tortu s jabukama. Glavni sastojci iz ove recept su jabuke, mlijeko, brašno, smeđi šećer, cimet šećer, limun, jaja, listići badema, suhi digo kvasac i omekšali maslac. Za početak u čistu zdjelu ulijemo mlako mlijeko. Temperatura mlijeka može biti negdje oko 35 do 40 stupnjeva. Dodamo suhi kvasac, malo brašna, malo šećera, pjenjačom lagano izmiješamo sastojke i stavimo ih na stranu da se pjenica digne. I dok se pjenica diže, u drugu čistu zdjelu razbijemo cijela jaja. Dodamo smeđi šećer. Po želji može i bijeli šećer, omekšali maslac i ručnim mikserom izradimo sastojke. I nakon poprilici 20 minuta kada se pjenica digla, premjestimo je, odnosno ulijemo u zdjelu s jajima, smjesom od jaja, još malo izmiješamo sastojke. Sada sastojke začinimo sa malo soli, dodamo i malo muškatnog oraščića, a zatim umiješamo glatko brašno i raženo brašno. Dok miješamo ovu smjesu, pazimo da ne ostanu grudice. Kada smo zgotovili smjesu, u nju naribamo malo svježe limunove korice. Još jednom promiješamo i stavimo je na stranu da se još malo diže. U međuvremenu jabuke smo oprali, ogulili i pomoću spravice narezali na kriške. Premjestili smo ih u zdjelu. Sada ih posipamo vanilin šećerom. Začinimo cimet šećerom. Kapamo sa malo soka od limuna i dodamo listiće badema. Sastojke malo izmiješamo i sada u kalup za torte, na čije dno smo stavili malo papira za pečenje da se torta ne zalijepi za dno, premjestimo dignutu pripremljenu smjesu i po njoj slažemo narezane i aromatizirane jabuke. Ovako pripremljenu tortu stavimo u pečnicu zagrijanu na 190 stupnjeva. I nakon 60 minuta kolač smo izvadili iz pečnice i ostavili 10 minuta da se opusti. Sada ga izvadimo iz kalupa. Premjestimo na podlogu ili tanjur za torte. Po želji malo ga posipamo šećerom u prahu. A uz njega preporučam bijelo vino, vrlo izražene sortne arome i bukea, vrhunski traminac i ločkih podruma. I to je to. Dobar tek!